Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Počinje Dnevnik N1 televizije. Novi moment u slučaju požara doma za starije u Andraševcu, vijest je dana. Uhićeni su vlasnici doma za starije i nemoćne u Andraševcu, u kojem je ovog siječnja u požaru izgorjelo 6 štićenika. U Dnevniku pogledajte i ove teme. Čak 210 milijuna dolara vrijedna je lutrija koju je na svjetskoj razini raspisala farmaceutska tvrtka Novartis. I ne bi tu bilo ništa čudno da nije riječ o nagradnoj igri koju igraju bolesna djeca, a sretnici će dobiti potreban lijek. Stigli su nalazi dvojice mladića iz Vinkovaca koji su pokazali da nemaju koronavirus. Čekaju se nalazi pacijenta iz Dubrovnika. Hoće li HDZ podržati ili odbiti Bandićev GUP? Vremena za razmišljanje nema mnogo. Sve će biti poznatije u četvrtak na sjednici Zagrebačke gradske skupštine. Nekima simpatično, nekima ponižavajuće. Hrvatska veleposlanica pri Europskoj uniji Irena Andraši Veliku je Britaniju iz Unije ispratila riječima good riddance, što bi u slobodnom prijevodu bilo dobro da smo vas riješili. Danas ujutro uhićeni su vlasnici doma za starije i nemoćne u Andraševcu u kojem je ovog siječnja u požaru izgorjelo 6 štićenika. Inspekcijskim nadzorom obiteljskog doma za starije i nemoćne u Andraševcu utvrđene su brojne nepravilnosti zbog čega su protiv poslodavca podneseni kaznena prijava Državnom odvjetništvu i optužni prijedlog Prekršajnom sudu. Nadzore obiteljskog doma Zelena oaza proveli su inspekcija rada i zaštite na radu te sanitarna i građevinska inspekcija, pri čemu samo sanitarna inspekcija nije utvrdila veće nedostatke. A pred Državnim odvjetništvom u Zagrebu sada nas čeka Tina Kosor-Giljević. Tina, pred novinare su stali danas i odvjetnici uhićenih vlasnika doma. Zna li se kakva će biti njihova obrana? Prije svega moram reći da je upravo prije nekoliko trenutaka završilo ispitivanje ovdje u Državnom odvjetništvu i da smo upravo dobili informaciju kako će Državno odvjetništvo tražiti ipak istražni zatvor dok ne počne suđenje, i to zbog opasnosti utjecaja na svjedoke. Trenutno čekamo, opet nadamo se da ćemo uspjeti dobiti i nove izjave od odvjetnika. Za ono što sada su nam rekli odvjetnici vlasnika doma Zelene oaze jeste da danas nisu iznosili svoju obranu, nisu danas iznijeli da li se osjećaju krivima ili ne. Što više, to će se tek vidjeti, oni na to naravno imaju pravo i kasnije. Ono što smo do sad čuli od njihovih odvjetnika, odnosno od odvjetnika vlasnice doma Zelene oaze, jeste, iako nije danas iznosila svoju obranu, rekao je da se ona osjeća dosta loše, da je jako žao zbog svega što se dogodilo. Naravno da ona nije htjela da se to dogodi. Evo, u ovim trenucima novinari pokušavaju snimiti naravno kako policijski kombi će prevesti odavde supružnike vlasnike doma Zelena oaza. Kao što sam već rekla, ujutro će trebati izaći pred suca istrage koji bi trebao odrediti da li će se oni zadržati u istražnom zatvoru. Pogledajmo detalje sada u prilogu Mije Moralić. Na ovom je zgarištu doma u Andraševcu živote ostavilo 6 starijih osoba. Nešto manje od mjesec dana nakon tragedije vlasnici doma uhićeni su u Zaboku. U svezi kaznenog dovođenja u opasnost života i imovine opće opasnom radnjom i sredstvom. Kriminalističko istraživanje je u tijeku u suradnji sa Županijskim državnim odvjetništvom u Zagrebu. Vlasnica doma Gabriela Čičković i njen suprug ispitani su u policiji u Zaboku, a branili su se šutnjom. Otkriva se i uzrok tragedije. Onoliko koliko je nama predočeno, do požara je došlo, znači uzrok bi bio kvar koji je uzrokovao zapaljenje grijalice, odnosno kalorifera. A do smrti 6 osoba došlo je uslijed gušenja ugljičnog. Vlasnici su umeđu vremenu prebačeni u Zagreb, gdje je Državno odvjetništvo odlučuje o pritvoru. Ako se dokaže krivnja, kazna može biti i do 15 godina zatvora. Osim ovog najteže kaznenog dijela, vlasnike očekuju prijave različitih inspekcija, od građevinske do sanitarne. U kaznenom postupku će se vrlo izvjesno oni teretiti za sve to što su se inspekcije sve zajedno utvrdile. Osjeća se izrazito loše, naravno da je ovo sve izrazito teško pogodilo i naravno da je izrazito teško zbog svega ovog što se dogodilo.
Nitko to nije htio, nitko to nije očekivao, ali evo, desilo se što se desilo. Desilo se u pomoćnom objektu. Štićenici nisu ni smjeli biti. Vlasnica doma nije imala dozvole za rad za dva od tri svoja objekta, niti za zbrinjavanje tolikog broja ljudi. Zoranova majka bila je štićenica doma, na sreću bila je smještena u drugom objektu. Prekapacitirano je bilo, to je bilo očito da je previše ljudi boravi u tako malom prostoru i to je bila naša ozbiljna zamjerka. Moja supruga se i sukobila sa vlasnicom jedno od dva navrata upravo zbog tih stvari. Ali čujte, velim, nismo imali drugog izbora, a sad i mnogi ljudi nemaju drugog izbora. O lošim uvjetima u pojedinim domovima do sada se uglavnom pričalo, no tragedija u Andraševcu potaknula je na akciju. U manje od mjesec dana, doznaje N1 televizija, građani su prijavili 50-ak domova, a u 7 slučajeva otkriveno je da su radili bez licence. Oni su uz optužne prijedloge odmah i zatvoreni. Mila Moralić, N1, Zagreb. Evo, upravo možemo reći, dok je traja ovaj prilog, u međuvremenu dobili smo i novu izjavu od odvjetnika jednog od vlasnika doma Zelene oaze u Andraševcu. On nam je ukratko također, znači, potvrdio da je Državno odvjetništvo zatražilo pritvor, što znači da će supružnici vlasnici doma za starije i nemoćne ostati do jutra u pritvoru, a onda ujutro će izaći pred suca istrage koji bi trebao odlučiti hoće li oni ostati u pritvoru ili će se pak braniti sa slobode. Teško je to kazneno djelo. Kazna je od 3 do 15 godina zatvora, a Državno odvjetništvo traži pritvor upravo zbog opasnosti utjecaja na svjedoke, iako evo prošlo je gotovo mjesec dana, toliko je očito trajala istraga. Vidjeli smo danas, policija je očito utvrdila da je ono što se prije spominjalo kao neslužbena informacija, da je utvrđeno kako je uzrok ovog požara bila neispravna, odnosno kvar na električnoj grijalici, i od te grijalice očito vatra zahvatila cijeli taj objekt koji, kao što je utvrdila inspekcija, štićenici nisu ni trebali, odnosno nisu ni smjeli biti tamo. A i s obzirom da su bili, trebali su imati 24 sata nadzor. Na kraju života je izgubilo 6 ljudi, a dvoje vlasnika tog doma sada je suočeno sa zatvorskom kaznom, kao što smo rekli, od 3 do 15 godina zatvora. Ovo je ispred Državnog odvjetništva, Tina Kosorgiljević. Jednom u životu već nisu imali sreće. Mališani koji boluju od spinalne mišićne atrofije sada opet moraju čekati u nadi da će u drugom pokušaju bolje proći. Opet je potrebno biti sretan kako bi se osvojio iznimno skup lijek kojim bi se moglo izliječiti njihova bolest. Lijeka je malo, a mališana koji ga trebaju puno. Pa iako teško može biti pravednije, to ne isključuje da je ova lutrija i dalje nepravedna. O lijeku koji košta oko 2 milijuna dolara i farmaceutskoj kompaniji koja ga dijeli, priču nosi Iva Puličego. Lutrijom do lijeka protiv neizlječive bolesti zvuči zaprepašujuće, ali barem jedno od 4 prijavljena djeteta iz Hrvatske oboljela od spinalne mišićne atrofije moglo bi od farmaceutske kuće Novartis dobiti lijek protiv te opake bolesti. Dr. Milivoj Novak, pomoćnik ravnatelja KBC-a Zagreb, priznaje da princip nagradne igre na prvu zvuči ružno, ali da bi možda jedno dijete moglo biti izlječeno. Nama se javio proizvođač koji organizira to izvlačenje bolesnika. Naravno da to zvuči jako ružno i meni je to na prvu bilo grozno. S druge strane, to je jedini način da mi možda dobijemo za nekog od naših bolesnika terapiju koja u ovom trenutku izgleda jako dobro. Lijek Zolgensma, koji inače stoji oko 2 milijuna dolara djeci mlađoj od 2 godine, trebao bi donijeti potpuno izlječenje. A ovo je izgleda prvi put da se lutrijom izvlače bolesnici koji će dobiti lijek. To do sada nisam čuo i velim, prvi refleks svakom od nas je to užasno grozno. Ali kažem, taj lijek će biti registriran u Europi, nadamo se, tijekom ove godine. Nadali smo se koncem prošle, pa još nije prošlo u Europskoj agenciji za lijekove, što znači da on nama neće biti dostupan još barem godinu dana. Ako se na toj lutriji izvuče za jedno dijete, u stvari super. Doktor Novak objasnio je zašto je kriterij za spasonosni lijek dob djeteta do 2 godine. Vjerojatno zbog razvoja protutijela na nositelja gena. Znači, pojednostavljeno,
postoji jedan običan virus koji se zove adenovirus, uzročnik prehlade laganih proljeva, koji je sve prisutan oko nas. Oni su na taj virus nakalemili gen koji nedostaje, zaraze bolesnika tim virusom i unose gen u svaku stanicu gdje treba doći. U stvari čudesno. Novartis će tijekom cijele godine izvlačiti dobitnike lijeka, a iz te tvrtke kažu da su do odluke o lutriji došli u suradnji s kliničarima, bioetičarima, zagovornicima, pacijenata. S obzirom na naše ograničenje opskrbe i na temelju uputa Odbora za bioetiku, utvrdili smo da će se nasumičnim odabirom medicinski pokoj pacijenata osigurati da ne favoriziramo niti jedno dijete ili zemlju u odnosu na drugu. Lijek će se za ove pacijente osigurati besplatno. Iva Puljić-Šego, N1, Zagreb. I dok se mališani nadaju sreći kako bi se riješili svoje bolesti, koronavirus širi se svijetom. Malo tko prati ukupan broj zaraženih koji raste iz dana u dan, umrli se već broj u stotinama. Ana Mlinarić pratila je danas što poručuju ministar Ali i epidemiolozi. Ana, čini se da je Hrvatska barem za sada bez zabilježenih slučajeva koronavirusa. Ipak čekaju se nalazi pacijenta u Dubrovniku. Kada bi ih mogli znati? Da, tijekom sutrašnjeg dana, iako se zapravo ne očekuje ništa dramatično u tom slučaju, ono što osnovno nije zadovoljeno u tom slučaju je činjenica da taj pacijent nije uopće boravio u Kini, je na Bliskom istoku, ali ne u Kini, on je boravio na Tajlandu i zapravo se očekuje da će taj nalaz biti negativan, ali kažem, trebao bi doći tijekom sutrašnjega dana. Što se tiče dva pacijenta iz Vinkovaca, tamo su oba nalaza negativna. Evo što nam je danas rekao ravnatelj Dubrovačke bolnice. Za sad nemamo informacije, obzirom da sutra očekujemo nalaze koje smo poslali u Zavod za javno zdravstvo u Zagreb. Međutim, poduzete su sve mjere predostrožnosti, tako da ostali ni pacijenti, ni djelatnici nisu ugroženi. Dane respiratorne simptome. Dakle, ne postoje specifični simptomi, osim ove serologije. To ćemo znati tek sutra. Ana, kristalizira li se strategija Hrvatske u prevenciji širenja koronavirusa na zemlji? Donekle da, prema odluci kriznog stožera vrši se aktivni monitoring svih onih koji su boravili u Kini. Razlika između onih koji su bili u doticaju sa oboljelima i onima koji nisu, i jedni i drugi moraju svojim nadležnim epidemiolozima dostavljati svoje zdravstveno stanje, aktualno zdravstveno stanje, ali i tjelesnu temperaturu, s time da je razlika za one koji su bili u doticaju sa oboljelima moraju biti u 14-dnevnom zapravo u 14-dnevnoj kućnoj izolaciji, dok u drugom slučaju nemaju ograničenje kretanja. Ministar je danas rekao i da za sada Hrvatska ne razmatra zatvaranje granica, iako je spremna i na to ako se takva odluka donese na razini Europske unije. Ipak rekao je da postoji mogućnost da Hrvatska smanji broj ulazaka u zemlju. Nije točno na što je mislio, a evo njegove izjave. I ono što ćemo vjerovatno morati napraviti, nećemo zatvarati granice ukoliko se na europskom nivou to ne dogovori, međutim mislim da ćemo morati smanjiti broj ulaznih točaka u Republiku Hrvatsku da bi ih u tom kontekstu mogli na najbolji mogući način nadzirati. Hvala vam. Za brigu ima, da nema nikog razloga za brigu, ne bi ove silne mehanizme pokretali i zapravo opterećivali cijeli sustav zdravstveni i nezdravstveni. Jer ako se ne zaustavi vrlo brzo širenje bolesti u Kini, praktički je nevjerojatno da ne dođe neko zaražen u Hrvatsku kad tad. Tako da treba brinuti o tome i biti spreman da ako se tako nešto dogodi, da se na vrijeme čovjeka prepozna bolesnika, izolira i u maksimalnoj mjeri smanji širenje dalje u stanovništvu. Evo, čuli smo, epidemiologe kažu da je teško očekivati da se niti jedan slučaj koronavirusa u Hrvatskoj neće dogoditi, ali uvjeravaju da su sve bolnice, sve institucije koje su nadležne spremne i da nema razloga za paniku. O koronavirusu i načinu na koji se Hrvatska bori da ne uđe u zemlju izvijestila je Ana Mlinarić. I dok Kinezima za bolnicu treba nekoliko dana, kod nas, znamo za neke slučajeve, i nekoliko desetljeća nije dovoljno. Novoj bolnici na Sušaku u Rijeci treba će, kažu, 3 godine. I neće biti montažna, već prava, čvrsta. Radovi traju već pola godine i poprilično su odmaknuli. Napreduje bolnica, vidi se i iz aviona. Glavna zgrada je za žene i djecu, no to će biti i laboratoriji, pa blok s logistikom, restorani, garaže, 250 kreveta.
Rijeka prihvaća veliki broj pacijenata iz Istre, iz Gorskog Kotara, skroz do Karlovca gore. A vidim radove, to je okej, okay. Sve je to dobro. Da je bila prije gotova, bilo bi bolje. Čekali su cijeli život da se nešto ovdje pokrene. I doista, u rujnu se sve zaprašilo i soba se može taknuti gradilište. Kako je vlada pomogla sa novcem i kako ljudi rade, nadam se da će to biti gotovo na vrijeme. Znači, čim ima novca? Kad ima kiše i trava raste. A slilo se, podsjetimo, na sušak 875 milijuna kuna. Završetak, kažu, za 2 godine i 2 mjeseca. Evo, ispada da se nešto i kod nas očito može napraviti. Može, evo, rade skoro kao Kinezi. I liječnici rade kao Kinezi, opak i virus dignuje sve na noge. Pa mi jesmo spremni, znači na nacionalnoj razini se postoji protokol, znači krizni stožer je organiziran i na županijskoj i na nacionalnoj razini. Mi smo se u bolnici sastali, koordiniramo sa vanbolničkom hitnom, sa epidemiološkim zavodom, sa našom infektološkom klinikom, tako da smo razradili i bolnički protokol. A radnike će od virusa štititi kaciga, dok dižu to najveće zdanje u povijesti riječke medicine. I tko zna koji će ga ministar otvoriti. Ranko Stojanac, N1 Rijeka. 2020. godina je izbora, a nakon predsjedničkih slijede HDZ-ovi unutar stranački. Hoće li se kao predsjednik kandidirati dvojica ili trojica kandidata, veliko je pitanje. Činilo se da će 7. veljače, na dan kada se službeno raspišu izbori, Tomislav Karamarko održati veliki skup, no to se, kako sada stvari stoje, možda i neće dogoditi. Odlazimo do našeg Hrvoja Krešića. Hrvoje, ide li Karamarko u utrku za HDZ ili ne? To je dobro pitanje i kako sad stvari stoje prema onome što N1 neslužbeno doznaje, čini se da za sad ipak ne, iako je sve do danas situacija djelovala drugačije. Pojavljivale su se slike, pojavljivali su se datum i mjesto kada će Tomislav Karamarko držati skup u Sesvetama. Danas neslužbeno za N1 kaže da se i sam začudio kad je to vidio, te da je to očito netko drugi napravio, a ne on, iako je do sada već u nekoliko navrata slao jasne signale da se itekako planira u tu trku uključiti ili barem da želi ostaviti dovoljno odškrinuta vrata kako bi se eventualno pokušao vratiti na neku vodeću poziciju u HDZ-u. U svakom slučaju nije to danas izazvalo neko veliko mnoštvo reakcija iz samog HDZ-a, nešto, i to doslovno nešto, je o tome imao za reći ministar Goran Grlić Radman. Čujemo sada iz krugova bliskih gospodinu Karamarku da on još nije odlučio hoće li se kandidirati. Je li to olakotna okolnost za gospodina Plenkovića ako se Karamarko ne kandidira? Je li to ide njemu na ruku? Pa mi uopće ne razmišljamo u tim kategorijama jer smo uvjereni u pobjedu Andreja Plenkovića za predsjednika Hrvatske demokratske zajednice. A Hrvoje, ne bira se samo predsjednik HDZ-a, bira se na svim razinama u stranci, a ova borba za pozicije u HDZ-u posebno je zanimljiva u Zagrebu. Čini se da će se na temi zagrebačkog GUP-a formirati novo vodstvo stranke. Hoće li HDZ podržati Bandića u skupštini? I to tek treba vidjeti. Ono što se u ovom trenutku jedino može reći je da u zagrebačkom HDZ-u, a samim time i u nacionalnom HDZ-u, postoje bitno različita viđenja tog ishoda, odnosno tog, naprosto te situacije u zagrebačkoj gradskoj skupštini. Treba li Milana Bandića podržati u izmjenama GUP-a ili ne treba? Ako treba, kada treba? Sve su to dakle stvari koje itekako muče zagrebačke HDZ-ovce, a neki na tome, pogotovo na odnosu između Milana Bandića i Andreja Plenkovića, itekako pokušavaju profitirati. Hvala vam lijepo. I dok se čeka rezultat, ko će se u utrci za šefa HDZ-a spotaknuti? Ne miruju ni oni koji žele osvojiti najvažniju županijsku organizaciju Grada Zagreba. Kandidata Imano većina čeka službeno raspisivanje izbora u petak da to i kažu. To će vrijeme pokazati. Znači, ostavljate otvorenom tu mogućnost? Ne zatvoram je. Mislim da imam što reći
što se tiče bilo koje stranačke inicijative, pa da ću imati i svoj jasan stav u ovoj unutarstranačkoj utakmici. Izbori u zagrebačkom HDZ-u lomit će se na pitanju izmjena GUP-a, pa kritika HDZ-ovaca ne nedostaje. Da je to dosta kontaminiran dokument i cijeli proces je kontaminiran i moj osobni stav je ne. Ukoliko sutra budem nazočan na sjednici gradskog odbora, odnosno predsjedništva gradskog odbora, ja ću po ovom konkretnom pitanju ostati suzdržan. Dobro, a što evo znači da a priori ne podržavam ideju GUP-a. Sjednica je planirana za srijedu navečer, dan uoči glasanja o GUP-u u Skupštini. Dio zagrebačkih HDZ-ovaca podržava Bandićev GUP, dio ne. HDZ-ov predsjednik Skupštine, kako doznaje N1, tu točku dnevnog reda više ne kani odgađati, već želi jasan stav. Pitanje je i uloga Plenkovića u cijeloj priči s obzirom na suradnju na nacionalnoj razini. Ima li Andrej Plenković utjecaj na odluke zastupnika gradskog odbora? Kao što sam rekao, dakle, sukladno statutu, a premijer i predsjednik stranke, gospodin Andrej Plenković je pravnik, a ja sam siguran da do sad je pokazao da se drži svih pravila i regula. Jedna od opcija je da se glasanje GUP-u odgodi ulaganjem amandmana, pa će zeleno svjetlo ponovno morati dati Ministarstvo graditeljstva. Gradonačelnik ne strahuje. Ja se ne bojim ničeg osim dragog Boga. I do zadnje kapi svog života ću braniti razvoj grada, interes i dobrobit Zagreba. Imate li plan B ako GUP ne bi došao? Postoji samo plana. A kada dođe u Skupštinu, pred njom će ga čekati organizatori subotnjeg prosvjeda protiv njega. Kao i zahtjev oporbe da u GUP-u odluče građani na referendumu. Ako HDZ misli napustiti dvoranu pa dat Milanu Bandiću da ima većinu, tada će i opozicija napustiti, tako da... Vjerujte mi, bez HDZ-a nema nikakve šanse da on donese GUP-u. Izvjesno je da bi rušenje GUP-a značio prekid suradnje HDZ-a i Bandića na gradskoj razini, pa bi četvrtak trebao otkriti što će značiti za suradnju i na nacionalnoj. Katarina Brečić, N1 Zagreb. A ukoliko Milan Bandić ostane bez podrške HDZ-a u gradskoj skupštini, možemo samo zamisliti što će to značiti za stabilnost vladajuće koalicije u Hrvatskom saboru. Odnosno, vidjet ćemo tek tada koliko istinski svojim žetončićima, kako ih i sam nerijetko voli nazvati, Milan Bandić uvjerljivo još uvijek može zveckati u svom džepu. S Trga Svetog Marka izvijestio je Hrvoje Krešić. Kandidati u drugom krugu predsjedničkih izbora, Kolinda Grabar-Kitarović i Zoran Milanović, predali su Državnom izbornom povjerenstvu konačna financijska izvješća o kampanji. Kolinda Grabar-Kitarović imala je na posebnom računu ukupno 9,6 milijuna kuna, od čega niti lipe iz vlastitih sredstava. Najviše, gotovo 7 milijuna, dobila je od HDZ-a, a 2,6 milijuna kuna bilo je od donacija. Predsjednica na odlasku potrošila je 9,6 milijuna kuna, od čega je gotovo 5 milijuna potrošila na promidžbu. Na kraju svega na računu joj je ostalo nešto više od 5000 kuna. Potrošila je u kampanji 3 puta više od protukandidata od kojeg je izgubila. A izabrani predsjednik Zoran Milanović na raspolaganju imao 2,7 milijuna kuna. Također nije niti lipe uložio iz svog džepa. Gotovo polovicu tog iznosa dobio je od donacija, a 1,3 milijuna od stranaka koje su ga podržavale. Potrošio je više nego što je imao, 3,7 Milanović je tako otišao u minus od čak 1 milijun kuna, ali nešto više od toga trebao bi dobiti iz državnog proračuna. Račun će se za milijunski iznos podebljati i Kolindi Grabar-Kitarović. Članovi Hrvatske odvjetničke komore održali su sastanak s veleposlanikom SAD-a u Hrvatskoj Robertom Kohorstom, a tema je bila kako poboljšati poslovnu klimu i pravosudni dio kada su u pitanju takvi postupci. Naime, veleposlanik je svjestan koliko u Hrvatskoj dugo traju sudski procesi, bilo koje vrste, pa je pokušao poslušati probleme odvjetnika s kojima se u radu susreću. Zaključak su bile 3 preporuke, a iz odvjetničke komore poručuju kako su ih dobronamjerno shvatili. One would be to... Jedan od načina bi bio da se sudske rasprave snimaju. Kao drugo, moja preporuka bi bila da postoje jasni rokovi za donošenje odluka kako bi se izbjegli dugački zastoj. Treće, da se iskazi daju dan za danom bez odugovlačenja. One su primjenjivo opće pravosudno da radimo zakone mi koji smo u struci. Dakle, da zakone pripremamo i Ministarstvo pravosuđa i Državno odvjetništvo i Udruga sudaca i mi koji smo svaki dan na prvoj crti bojišnice pravosuđa. E to bi bilo onda rješenje. Mi bez ikakve podizanja tenzija to uporno predlažemo da to moramo raditi zajedno.
Do kraja dnevnika pogledajte i situaciju koja je za neke komična, za druge ponižavajuća. Hrvatska veleposlanica pri Europskoj uniji Irena Andraš i Velikoj Britaniji iz Unije ispratila riječima good riddance, što bi u slobodnom prijevodu bilo dobro da smo vas riješili. Dario Juričan opet šalje pisma, a ovaj put, kako je to sam nazvao, poslao je ljubavno pismo sjanjetinom premijeru Andreju Plenkoviću, u kojem se osvrnuo na projekt Zagrebački Manhattan i pozvao ga da idu zajedno krasti. Dario Juričan, koji se kandidirao i za predsjednika Republike, od Plenkovića traži da se uključi u ono što naziva podjelom plijena, koja bi trebala uslijediti pokretanjem takozvanog projekta Manhattan. Dodaje da najviše cijeni premijerovu navadu da osobno naziva jednog po jednog zastupnika u Skupštini grada Zagreba i objašnjava mu da u Skupštini treba glasati onako kako je Bandić zamislio, te se nada da će i ovaj puta to učiniti. Juričan pismo zaključuje s pozivom premijeru koji glasi: idemo zajedno krasti, idemo na janjetinu, da nam se brade cakle od masti, da zapišamo teritorij, da dogovorimo sve detalje. Partneri ti, Milan i ja. A stranka Možemo, udruga Dugine obitelji i redatelj i bivši predsjednički kandidat Dario Juričan, upozorili su na primjere nepoštivanja pravomoćnih sudskih odluka, referirajući se na odbijanje prava na udomljavanje istospolnom paru u Zagrebu. Naime, Centar za socijalnu skrb Zagreb ponovno je odbio zahtjev životnih partnera Ive Šegote i Mladena Kožića za udomljavanje, a protiv ravnateljice centra kao odgovorne osobe Sandra Benčić je podigla kaznenu prijavu. Daniel Martinović je pak danas poručio da je ovom paru neformalno poručeno kako bi bilo bolje da se razvedu da bi postali udomitelji. Je da smatramo nevjerojatnim da su životni partner Ivo Šegota i Mladen Kožić dobili drugu odbijenicu od Centra za socijalnu skrb u svojem pokušaju da postanu udomitelji, i to nakon što je Upravni sud u prosincu prošle godine poništio prvu odbijenicu i označio je diskriminatornom. Upravni sud je naredio Centru za socijalnu skrb da ponovo razmotri njihov zahtjev da postanu udomitelji i naveo je u tome da se njih mora procjenjivati jesu li oni podobni udomitelji ili ne, a ne to jesu li oni gej ili biseksualne osobe, i budući da pojedinačne osobe, to je naveo Upravni sud u svojoj presudi, se nigdje ne propitkuje u cijelom postupku koje su one seksualne orijentacije. Jedno obijesno ponašanje, iscrpljivanje i pravosudnog sustava, ali prije svega ponižavanje građana. I upravo zato smo danas ovdje, da bi upozorili na to na koji način ova vlada sve ponižava građane i ne daje im niti osnovnu mogućnost da ostvare svoja ustavom garantirana prava. Selimo preko Atlantika. Kaos na prvim demokratskim predizborima u američkoj saveznoj državi Iowa, koji su važan pokazatelj daljnjih izgleda kandidata za predsjedničku nominaciju. Nekoliko sati nakon što su se demokratski birači izjasnili na gotovo 1600 biračkih skupova, rezultata još nema, jer su, kako je objavila stranka, utvrđene nedosljednosti u objavljivanju rezultata s biračkih mjesta. Posljednje informacije govore da je problem u aplikaciji koja je trebala brojati glasove za odabir delegata. Oči u oči s građanima na 1600 skupova, u crkvama, školama pa i privatnim kućama, kandidati ne skupljaju glasove tako da ih birači ubacaju u kutije, već da pređu na njihovu stranu prostorije. Favoriti su senator Bernie Sanders, bivši potpredsjednik Joe Biden, bivši gradonačelnik Pete Buttigieg i senatorica Elizabeth Warren. I'm nervous. Nervozna sam. Ne želim da nas opet pokradu. Ne vjerujem vrhu stranke i zato sam nervozna. I trust him. Vjerujem mu. Znate, kod mene se ne radi toliko o politici nego o instinktu i povjerenju. Glasanje je obično u dva kruga, a u drugi idu oni s dovoljno pristaša, obično 15% prostorije. Eliminirani se mogu i vratiti u život skupili dovoljno pristaša. Iako Iowa daje zanemarivo 42 delegata za konvenciju koja će birati predsjedničkog kandidata, važna je jer je putokaz za predizbore u većim državama. Prema našim predviđanjima bit će tjesno. Otići ćemo odavde s našim brojem delegata. Ne znamo još koliko, ali osjećaj je dobar i nastavljamo dalje u New Hampshire, Nevadu, Južnu Karolinu i dalje. Ovo će biti dug put. No objava rezultata odgođena je zbog dodatnih provjera. U demokratskoj stranci u Iowa pravdaju se kompliciranom obradom, spominju i kvar aplikacije te najavljuju ručno brojanje. Blamažom se šale i sami kandidati. Dopustite mi da kažem kako imam dobar osjećaj da će jednom rezultati biti objavljeni, a kada se to dogodi, imam dobar osjećaj da ćemo dobro proći ovdje u Iowa. I dok se to još ne zna, kandidati su stigli u New Hampshire.
Kada sam odlazila iz Ajove, rezultat je bio tjesan i još uvijek jest. Dobro je biti u New Hampshire-u. Naši organizatori napuštaju Ajovu i idu na druga mjesta diljem zemlje. I dok se Vore ne žele izletati ni New Hampshire, bivši gradonačelnik Pete Buttigieg to je učinio još u Ajovi. Kakva noć! Večeras je nevjerojatna nada postala neporeciva realnost, jer prema svemu sudeći u New Hampshire idemo kao pobjednici. A kada je tamo i stigao, nesuđeni predsjednički kandidat je zašutio. Gradonačelniče, je li bilo pre rano proglasiti pobjedu? Što mislite o Ajovi? Sinoć ste izgledali pobjednički. Kako stojite? Sve ovo kao naručeno je došlo Donaldu Trumpu uoči izvještaja o stanju nacije i dan prije konačnog pravorijeka Senata o njegovom mogućem opozivu. Na Twitteru je ocijenio da su predizbori potpuna katastrofa te da ništa ne funkcionira kao kada su demokrati vodili zemlju. Financial Times izvijestio je o pogrešci koju je Irena Andraši, stalna predstavnica Republike Hrvatske pri Europskoj uniji kao predstavnica države koja predsjeda Vijećem Unije, napravila i to prilikom oproštaja od britanskih kolega u Briselu. Posljednje riječi Europske unije odlazećoj u Ujedinjenoj Kraljevini nakon gotovo pola stoljeća članstva bile su sljedeće. Thank you, goodbye and good riddance. To bi se moglo slobodno prevesti kao drago nam je što odlazite. Pogrešno izgovoren pozdrav, namjerno ili slučajno, kojeg je hrvatska veleposlanica Irena Andraši prošlog tjedna uputila britanskom veleposlaniku Timu Barrow, možda najbolje sumira 47 godina Britanaca izgubljenih u prijevodu u Briselu. Piše tako Financial Times. Samo da ovo raščistimo, šala, treba kužit šalu. Irena je profesor, doktor i za Engleze što se engleskog tiče. Uvijek to se krivo protumači. Ona je odlična stalna predstavnica, ima dobre kontakte i ne znam, krivo je očito svačati. Dosta je loše odjeknulo u britanskim medijima. Ne bi netko krivo protumačio. Jer ovo nije baš ne bih rekao da je, ja to uopće nisam tako doživio. Ja mislim da jesu. Treba kužit šalu, kaže Andrej Plenković. Ne znam, Antonio, koliko šale ima u vijestima koje nam sada donosiš, ali eter je tvoj. Hvala ti, Marko. Počinjemo odmah sa domaćim nogometom. Dinamo i Rijeka sutra će na Rujevici odigrati četvrtfinalnu utakmicu Hrvatskog kupa. Nogometaši Rijeke reprizu lanjskog finala dočekuju nakon prvenstvenog poraza od Lokomotive, a u prilog im ne idu ni rezultati ovosezonskih utakmica protiv Dinama. U tri dosadašnja susreta nisu uspjeli zabiti ni jedan pogodak Dinamu, a posebno je bolan bio posljednji dvoboj na Rujevici kada su modri slavili s 5-0. Sutrašnju utakmicu sigurno će propustiti ozlijeđeni Prskalo, Capan, Pavičić i Galović, dok je vrlo upitan i nastup bolesnog Kostija. Dinamo utakmicu dočekuje u dobrom raspoloženju nakon prvenstvene pobjede protiv Slaven Belupa, a dodatna motivacija im je i lanjski poraz u finalu kupa protiv Rijeke koji ih još uvijek peče. Mislim da smo u tri ovogodišnje utakmice pokazali protiv Rijeke u Superkupu i dvije prvenstvu koliko nam je bolan bio taj poraz i koliko smo motivirani protiv Rijeke. Tako će biti i sutra. Vjerujem da će moji igrači pokazati da su bolji i da ćemo proći polufinale. Znamo da je na Rujevici uvijek teško, dobra atmosfera, teško je igrati. Međutim, već smo u zadnjoj utakmici tamo pokazali da možemo protiv njih. Nadam se da će tako biti sutra. Bez agresije ne može se igrati nogomet, a igrači su to bili svjesni. Kad pogledaš dresove poslije utakmice i svi su lijepi beli, onda je nešto nije u redu. Tako da. Ali što sam rekao, sve smo to popričali s igračima, oni su toga svjesni i siguran sam da ćemo, ajmo reći, sutra biti u više fajta, u više borbe, u više neke totalne agresije na onim našim granicama, jer jedine to nam je spas. A loše vijesti stižu nam iz Minhena. Hrvatski reprezentativac Ivan Perišić ozlijedio se na treningu njemačkog prvaka Bayerna i s terena će izbivati više od mjesec dana. Perišić je stradao u duelu s Alvaro Modriozolom, igračem koji je stigao na posudbu u Bayern iz Real Madrida prije nekoliko dana. Nakon što je u bolovima iznesen s terena, Perišić je otišao na dodatnu kontrolu koja je pokazala da se radi o prijelomu vanjskog dijela gležnja. Oporavak bi trebao trajati najmanje 4 tjedna, što znači da će Bayern bez Perišića odigrati obje utakmice osmine finala Lige prvaka protiv Chelsea, a na teren bi se mogao vratiti tek krajem ožujka kada Hrvatska bude igrala prve pripreme utakmice za europsko prvenstvo.
Prvo smo mislili da nije jako loše, ali kasnije smo vidjeli da ima frakturu gležnja. Morat će biti odsutan barem 4 tjedna prije nego se vrati na trening. To se dogodilo upravo u trenucima kada je bio u odličnoj formi i kada je bio u dobrom tonusu. Zato je to za nas šok, ali to moramo prihvatiti. Sjajnu utakmicu sa 6 pogodaka odigrali su Sampdoria i Napoli u posljednjem susretu 22. kola Serije A. Napoli je već u 3. minuti golom Arkadiuša Milika poveo s 1-0 nakon idealnog centaršuta Piotra Zielinskog. Na drugi gol nije trebalo dugo čekati jer već u 16. minuti Elji Felmas udvostručuje vodstvo gostiju poslije udarca iz kuta. No nakon toga domaći se vraćaju u utakmicu. Prvo na 2-1 smanjuje neuništivi 37-godišnji Fabio Quagliarella prekrasnim volejem s ruba 16-terca, a onda u 73. minuti Manolo Gabbiadini donosi Sampdoriji izjednačenje iz kaznenog udarca. Ipak do kraja je Napoli zabio još 2 gola preko Diega Demea i Driesa Mertensa za konačnih 4-2. Napoli je ovom pobjedom napredovao za 2 mjesta i sada je 9. dok je Sampdoria na 16. mjestu. Na ljestvici i dalje vodi Juventus s 54 boda, a drugi je Inter s 3 boda manje. S NBA parketa izdvajamo 2. uzastopnu pobjedu Los Angeles Clippersa. Na domaćem terenu sinoć su sa 108-105 pobjedili San Antonio Spurse, a predvodio ih je Kawhi Leonard s 22 poena, 6 skokova i 7 asistencija. U početnoj petorci Clippersa opet je startao i hrvatski centar Ivica Zubac, te je za 27 minuta na parketu ubacio 9 poena kojima je dodao 8 skokova. Na drugoj strani kod Spursa najučinkovitiji je bio LaMarcus Aldridge s 27 koševa, 9 skokova i 5 asistencija. A NBA se i tjedan dana nakon smrti Kobea Bryanta oprašta od jednog od najvećih košarkaša svih vremena, koji je život izgubio u helikopterskoj nesreći zajedno sa svojom kćerkom i još 7 osoba. Nakon jučerašnjeg treninga LA Lakersa, o tome kako se momčad oporavlja od velikog gubitka, progovorio je LeBron James. Svaka naša iduća utakmica će biti prepuna emocija. Pogledat ćemo pod krov dvorane i ugledati dresove s brojevima 8 i 24. To će biti teško, ali vrijeme liječi sve. To će nam pomoći u svakoj idućoj utakmici i svakog idućeg dana. Oslonit ćemo se jedni na druge, na naše navijače, kao što će se i oni osloniti na nas. Moramo nastaviti gurati naprijed, jer je to ono što bi Kobe htio. Najkorisniji igrač ovogodišnjeg Superbola, quarterback NFL prvaka Kansas City Chiefsa Patrick Mahomes, ispunio je svoju veliku želju posjetivši Disney World. U preksinoć odigranom finalu njegova ekipa pobijedila je San Francisco 49ers 31-20, a on je proglašen najboljim igračem. NFL tradicija nalaže da izabrani MVP nakon finala posjeti Disney World, a ovaj običaj koji traje od 1987. godine ispoštovao je i Mahomes, pa je jučer obišao bajkovitu zemlju na do stotina okupljenih posjetitelja i navijača. Ovo je čudesno. Nisam mogao ni zamisliti kakav je ovo osjećaj. Biti na ovom mjestu ispred svih ovih ljudi i navijača nevjerojatno je i drago mi je što sam ovdje. Evo, to je to od sporta. Marko, vraćamo se tebi. Hvala ti, Antonio. I za kraj vremenska prognoza Dorijana Ribarića. Dobro večer. Pogoršanjem vremena sredinom dana završilo je dugotrajno iznad prosječno toplo razdoblje. Naime, ta promjena s kišom, ponegdje grmljavinom pa i tučom bila je nagla uz osjetan pad temperatura i to u vrlo kratkom razdoblju, kao primjerice u Karlovcu, no slično je bilo i u ostalim našim kopnenim krajevima. Frontalni poremećaj koji nas je zahvatio razmjerno se brzo premješta preko naših krajeva dalje na jugoistok, a za sobom će povući i osjetno hladniji zrak sa sjevera koji će stizati izrazito jakim sjevernim vjetrom. U takvim okolnostima prema večeri tijekom iduće noći stanjivanje na oblake pa i djelomično razvedravanje na Jadranu uz postupan prestanak oborina u većini krajeva tek možda može biti slabog snijega u gorju u glavninom Lici. Slično je tijekom dana, promjenjiva na oblaka, a tek malo oborina na granici kiše i snijega može ponegdje pasti u Posavini, a koja pahulja nošena burom može zalepršati na obali podno Velebita ili Dinare. Naime, bit će izrazito vjetrovito i na kopnu i na moru, puhaće jak, olujan sjeverac, sjeveroistočnjak, duži Jadrana na udare orkanska tramontana.
Najniže temperature tijekom iduće noći na kopnu uglavnom tek u manjem plusu, a na moru između 4 i 7, 8 stupnjeva. Najviše dnevne temperature osjetno niže nego danas, bit će to tek 2-3 stupnja u Goriju do 6-7 u nizinama, te oko 10 duž same obale i na otocima, no posuda će se na vjetru činiti naravno znatno, znatno hladnije. U četvrtak smirivanje vjetra, bit će posuda i sunčanije, ali nakon hladnijeg jutra u unutrašnjosti nakon dulje vremena uz minuse. Slično je u petak, stabilno, pretežno sunčano, osobito na Jadranu, a temperature se neće znatnije mijenjati ni početkom vikenda. Ostaju napokon u okviru prosjeka za ovo doba godine i za veljaču. No prije stabilizacije računajte na sutrašnje probleme, moguće uzrokovane neobičajno jakim sjevernim vjetrom na kopnu, a bura i tramontana mogu nakratko i odsjeći Dalmaciju od ostatka zemlje. Eto, toliko o vremenu. Vidimo se. A toliko i u Dnevniku. U onom u 22 sata očekuje vas Sandra Križaneca. U međuvremenu tu je i presing Ilije Jandrića u kojem večeras gostuje Mostov Božo Petrov. Hvala vam na pažnji i doviđenja.